za tijelo i psihu, konvencionalna i alternativna. U 14 sati i 30 minuta slušate emisiju Ultrazvuk. Ova emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Ultrazvuk. Epilepsija je jedna od najučestalijih bolesti ili poremećaja u neurologiji koja zbog svojih karakteristika predstavlja ozbiljan medicinski i socijalni problem. Uzrok nastanka bolesti i simptomi su izrazito raznoliki. Nešto više o samoj bolesti epilepsije, o obilježavanju Međunarodnog dana epilepsije i Nacionalnog dana oboljelih od epilepsije, koji se ove godine obilježava na isti datum, riječ je o ponedjeljku 14. veljače. Danas razgovaramo s doktoricom Laticom Friedrich, specijalisticom neurologije i subspecijalisticom epileptologije. Želim vam dobar dan, doktorice Friedrich. Dobar dan, hvala na pozivu. Kakova je to bolest epilepsija? Pa dakle, epilepsija je zapravo jedna od najčešćih kroničnih neuroloških bolesti, znači nju definiramo kao trajnu predispoziciju za javljanje epileptičkih napadaja. Epileptički napadaji su opet po svojoj definiciji prolazna pojava znakova ili simptoma uslijed jedne abnormalne prekomjerne istodobne aktivnosti moždanih stanica. Znači ono što se zapravo događa je da stanice moždane kore postaju iz različitih razloga pretjerano podražljive i reagiraju zapravo nenormalnim istodobnim izbijanjima električnih impulsa, a to onda mi vidimo, znači manifestira se kao epileptički napadaj. Epilepsija je, kao što sam rekla, vrlo česta, znači procjenjuje se da u svijetu boluje oko 50 milijuna ljudi, u Europi je to negdje oko 6 milijuna ljudi, a za Hrvatsku je procjena oko 40.000 osoba. Također, znači svake godine kad govorimo o toj incidenciji, znači koliko bolesnika mi prvi puta postavimo dijagnozu epilepsije, onda opet ako govorimo o Hrvatskoj, to je nekih 2000 novih pacijenata svake godine. Znači stvarno veliki broj ljudi živi danas sa epilepsijom. I oni, iako je liječenje danas stvarno većinom uspješno, nažalost ono protiv čega se mi pokušavamo boriti je još uvijek ta stigmatiziranost koja postoji u društvu, neinformiranost, predrasude, diskriminacija i slično. Ono što nas zanima, doktorice, koji su uzroci epilepsije? Pa dakle, uzroci su zaista brojni. Ono što je bitno odmah naglasiti je da zapravo bilo kakvo oštećenje mozga može dovesti do nastanka epilepsije. Ti uzroci će onda malo varirati ovisno o dobi u kojoj se epilepsija javlja. Inače se epilepsija ima nekako dvije dobne skupine u kojoj je najčešća pojavnost. Znači prva su djeca do 2 godine života, zapravo i sve do puberteta, a druga dobna skupina u kojoj se često javljaju su dakle osobe starije životne dobi, starije od 65 godina života. Tako da onda uzroci, kažem, tu malo variraju ovisno o dobi, ali generalno možemo reći da se uzroci mogu podijeliti, znači, na strukturalne, to su oni svi kod kojih imamo, znači, nekakvo oštećenje mozga u užem smislu riječi, znači to može biti nekakav tumor, može biti prirođeno oštećenje, može biti nekakav poremećaj razvoja krvnih žila, što će biti malo češće, znači sve u toj mlađoj životnoj dobi, a odrasloj dobi će se najčešće raditi o stanju nakon moždanog udara, traume glave ili tumora. Ono što često najviše ljude zanima su ti genetski uzroci, znači postoje danas sve više, znamo o tome da određeni geni mogu dovesti do mutacija određenih gena da može dovesti do razvoja epilepsije, ali zapravo
iako za većinu tih genetskih vrsta epilepsije postoji znači sigurno genetska komponenta, najčešće se takva vrsta epilepsije ipak ne nasljeđuje, to je ono što uvijek pacijente zanima. Također često, pogotovo u ovim nerazvijenim dijelovima svijeta, imamo infektivne uzroke epilepsije, znači to može biti i tuberkuloza, virus HIV-a, moždani oblik malarije i slično. Kod djece se često mogu javiti već vrlo rano ti metabolički uzroci epilepsije i rijetko imamo imunosno posredovane epilepsije, znači kod kojeg dolazi do upalnog procesa u mozgu koji je posredovan takozvanim autoimunim procesom. I ostaje nam još ona skupina nepoznatih uzroka koja zapravo napredovanjem dijagnostike je sve rijeđe govorimo da je uzrok nepoznata, ali još uvijek na nekakvom globalnom nivou se računa da čak i do 50% epilepsija ima taj nepoznati uzrok. Spomenuli ste epileptički napadaj, je li tako? Da. Ima više vrsta tih epileptičkih napadaja ili je to samo jedna vrsta? Tako je, znači isto kako su heterogeni zapravo uzroci epilepsije, isto tako su vrlo heterogene i vrste epileptičkih napadaja. Znači onako u grubo najčešće koji se javljaju bi bili znači generalizirani toničko-klonički napadaj, to je ono što smo ranije zvali grand mal ili takozvani veliki napadaj. Znači to je ono klasično što često vidimo u filmovima, u medijima, da se prikazuje, znači kad osoba izgubi svijest, pada na tlo, ona se trese znači udovima, može se ugristi za jezik i pomokriti i nakon toga kad osoba zapravo kad dođe ponovno svijesti, ona neko vrijeme može biti jako smetena ili može pak jedno vrijeme spavati. I nakon toga se ta osoba uopće ne sjeća što se dogodilo. Druga česta vrsta napadaja su fokalni, odnosno žarišni napadaji koje smo ranije nazivali parcijalnim napadajima. Ti nazivi zapravo upućuju na to da epileptički poremećaj obuhvaća samo jedan dio kore mozga i ovisno o tome su simptomi mogu biti vrlo različiti. Znači ako će napada imati ishodište u dijelu mozga koji upravlja pokretima recimo lijeve ruke, onda će osoba imati trzajeve te lijeve ruke. Ako će biti u dijelu mozga koji je odgovoran za govor, onda će imati poremećaj govora. Prilikom takvih žarišnih napada, znači osoba može biti u potpunosti svjesna svega, ali često je ipak praćeno to većim ili manjim poremećajem svijesti i tu imamo najčešće taj napadaj koji je podrijetla iz slijepo-očnog režnja koji smo znači ranije smo te osobe imaju jedan poremećaj svijesti koji smo ranije zvali temporalni pseudoabstans, tijekom kojeg djeluje smeteno i zbunjeno, ne odgovara na postavljena pitanja, a ono što mi možemo izvana vidjeti je da ima nekakve takozvane automatizme, znači on radi nekakve radnje kojih nije ni svjestan, recimo pokušava zakopčati gumb ili slično. Također jedna česta vrsta napadaja koju imamo kod djece su apstanci, to su ti generalizirani nemotorički napadaji koji su dakle vrlo kratkotrajni, gdje zapravo dijete prestaje sa dotadašnjom aktivnosti, može zagledati u neki predmet ili kratkotrajno biti odsutno, to dakle traje po nekoliko sekundi do 10-15 sekundi i to recimo znači često proći neprepoznato kad tako dijete dođe u školu i recimo učitelji ne prepoznaju da se to možda radi o epileptičkom napadu, nego misle da je dijete samo onako da odluta, da nema koncentracije ili slično. Imamo također i mioklone napadaje koji se vide kao brze mišićni trzajevi u jednoj ili više skupina mišića i sad naravno tu ima još puno podvrsta, ali ne bi sada dužila o tome.
Ono što vjerojatno sada ljude zanima, pogotovo kad ste sad spomenuli i naveli nekoliko epileptičkih napadaja, kako se u stvari dijagnosticira epilepsija? Kada se javiti liječniku? Kada primijetiti kod djeteta ili kod odrasle osobe? Što učiniti? Pa dakle, naš savjet je svakako da kod svake sumnje uopće da bi se moglo raditi o epileptičkom napadaju, da se osoba dovede na liječnički pregled, gdje ćemo onda dalje o tome usporediti o čemu se radi. Jel? Znači, nama je zapravo najbitnije za postavljanje dijagnoze klinička slika, znači vrlo je bitno da nam pacijent, ako to može, naravno ako se sjeća i ako se ne radi o djetetu prije nego što uopće može govoriti, da nam ono opiše što je ono doživjelo, što je ono osjetilo i znači svoje simptome generalno, ali isto tako nam je jako bitna ta takozvana heteroanamneza, znači da od okoline dobijemo točan opis toga što se događalo. Jednom kad imamo tako znači opis napada, bitna je također i ova osobna anamneza, znači da vidimo da li znači bilo nekakvih problema u porodu tog djeteta, da li je dijete imalo nekakvo psihomotorno zaostajanje, da li ima neke druge bolesti, da li je imalo neka traumu glave, infekciju središnjeg živčanog sustava i slično. I onda zapravo idemo na dio pretraga. Znači danas se uvijek slika neuroslikovnim metodama mozak, znači to može biti CT mozga ili magnetska rezonanca mozga i nama je svakako jako bitan EEG. Ovisno o tim nalazima koje dobijemo, obično se napravi laboratorijska obrada koja može biti uža ili proširena, već ovisno o tome na što sumnjamo, ali ono znači što opet naglašavam da sve te dijagnostičke metode su nama pomoćne metode i zapravo najbitnije uvijek ta klinička slika. Ono što isto tako moram naglasiti da to što je osoba imala jedan epileptički napad, još uvijek ne znači da će ona imati epilepsiju, znači nekakva generalna statistika je da nakon jednog napadaja mogućnost da će se ponoviti napadaje negdje oko 30%. Jel? Međutim, ako se kod osobe javljaju dva ili više napadaja, onda se zaista već možemo govoriti, odnosno trebamo govoriti o epilepsiji, postavlja se dijagnoza i onda se kreće sa liječenjem. Ono što nas zanima, doktorice Friedrich, još jedan važan podatak. Dakle, prije tog epileptičkog napada, postoje li kakvih naznaka, postoje li kakvih simptoma što čovjek osjeti u sebi, ne znam, danima prije ili mjesecima prije ili taj dan, ili nam možete to objasniti prije samog napada ili to jednostavno dođe onako? To jako ovisi onome o čemu sam pričala, zapravo o vrsti napadaja i o uzroku epilepsije, odnosno o ishodištu iz kojeg se epileptički napadaj javlja. Znači, ako govorimo o onim generaliziranim, ono što sam rekla, ona prva skupina generalizirano tonski klinički napadi, te osobe najčešće nemaju nikakvih upozoravajućih simptoma, nažalost, jer kad bi ih imali, onda bi oni i mogli možda barem doći, ne znam, do kauča, do kreveta, pa na taj način spriječiti da im se takav napadaj ne desi, da ne bi dobili nekakvu ozljedu, i tako. Međutim, kod ovih žarišnih napadaja, te osobe imaju to se zovu, znači, aure najčešće, znači to su oni simptomi koji prethode javljanju samog napadaja. Znači, kod ovih napadaja najčešće žarišnih i slijepo-očnog režnja, a mi često govorimo, recimo, to je epigastrična aura, znači te osobe imaju jednu senzaciju koja kreće iz želuca i penje se prema gore, znači oni to otpisuju kao nekakve leptiriće u trbuhu ili kao osjećaj da se spuštaju naglo u dizalu prema dolje ili slično. Jel? I to je zapravo, moglo bi se reći, bolja varijanta kad imaju te osobe upozoravajuće simptome, jer onda mogu obavijestiti svoju okolinu da će dobiti napadaj ili sami zapravo poduzeti neke mjere upravo da ne dođe do tih ozljeda. Jel? Ali opet kažem, koliko god to, ja sam sad spomenula nešto što je najčešće, ali ovisno, kažem, opet o tipu napadaja,
različite senzacije mogu pacijenti imati, od osjećaja gladi, osjećaja straha, osjećaja da im se izobličava okolina, nekakvih vizualnih halucinacija. Zaista je stvarno pregršt simptoma koji se mogu javiti. Dobro. Evo, sad smo se malo pobliže poznali, gotovo pola emisije sa bolešću koja se zove epilepsija. U ponedjeljak 14. veljače obilježit ćemo Međunarodni dan epilepsije i Nacionalni dan oboljelih od epilepsije. Središnja manifestacija održat će se u Šibeniku. Tako je, da. Evo ga, mi smo zapravo jako sretni i ponosni što je to ove godine tako. Moram reći da što se tiče Međunarodnog dana epilepsije, on pada na drugi ponedjeljak u veljači, a što se tiče našeg nacionalnog dana epilepsije, on je odlukom Hrvatskog sabora 14. veljače, ali su se ove godine ta dva datuma poklopila, jel? I znači pada još na Valentinovo i znači mi smo zadnjih nekoliko godina zbog epidemioloških mjera uglavnom smo se bazirali na web zapravo edukacije, te naše webinare, ali jako smo sretni što smo ove godine uspjeli malo cijelu stvar decentralizirati, jer moram priznati, obzirom da Hrvatska udruga za epilepsiju ima središte u Zagrebu i nekako najviše tu je nas koji se aktivnih članova udruge, onda većinom ove sve manifestacije bi bilo u Zagrebu, ali baš smo evo zbog toga jako sretni što će naša središnja manifestacija ove godine biti u Šibeniku, a to će biti zapravo samo uvod opet u naš webinar koji će se dogoditi u 18 sati 14. veljače, na koji bi voljela pozvati sve slušatelje. Znači, za njega je potrebno prijaviti, ali možete sve detalje naći na našim stranicama www.epilepsija.hr ili na Facebook stranici Hrvatske udruge za epilepsiju. Znači, bit će zaista zanimljive teme od stručnjaka, znači kako liječiti epilepsiju, kako živjeti sa epilepsijom i slično, a imat ćemo i dva izvješća zapravo naših aktivnih članica koje su sudjelovale u međunarodnim projektima prošle godine. Znači, jedan projekt je bio o istraživanju o trudnoći, znači o trudnoći i epilepsiji, i imamo našu drugu članicu koja je dobila tu međunarodnu nagradu Zlatno svjetlo, zapravo ona aktivno promovira život sa epilepsijom, odnosno što se sve može u životu postići usprkos, odnosno sa epilepsijom, i to mislim da je stvarno svima zanimljivo za poslušati, tako da svakako se evo uključite. Također ono što ćemo imati ove godine 14.2. znači u sklopu te međunarodne, zapravo se na međunarodnoj razini se odvijaju dva projekta. Jedan projekt je Osvijetlimo epilepsiju, znači gdje se nekakve značajne građevine u pojedinim gradovima na taj dan osvjetljavaju ljubičastom bojom. Ljubičasta boja se smatra kao boja epilepsije. Moram priznati da nemam još službenu potvrdu za Slavonski Brod, ali koliko znam bit će nešto u planu. U svakom slučaju kad ćemo dobiti službeno, isto tako ćemo staviti na naše web i Facebook stranice, ali evo ono što imamo službeno je već skoro nekakvih 20 gradova u Hrvatskoj da će se uključiti u tu manifestaciju. I isto tako, znači druga velika manifestacija koja je na međunarodnoj razini, koju imamo i u Hrvatskoj, je tih 50 milijuna koraka za epilepsiju. Znači, to je projekt koji je startan još negdje 10. siječnja, gdje zapravo simbolično znači pokušavamo za 50 milijuna oboljelih od epilepsije napraviti 50 milijuna koraka, jel? I ti koraci se onda zbrajaju i znači tu su se stvarno uključila i planinarska društva u Hrvatskoj, osnovne srednje škole, znači radili su različite aktivnosti gdje su onda ukupno zbrajali svoje korake. Još uvijek se možete dakle prijaviti i poslati čak i neki svoj video, jer postoje čak i nagrade na međunarodnoj razini, znači za najsmješnije korake, za najbolje dječje korake, za najbolje korake ljubimaca, tako da evo stvarno jedan zabavan način na koji se nadamo ipak da će se podići svjesnost o epilepsiji. Dobro, znači ove dvije kampanje možemo se svi uključiti, to su važne kampanje, 50 milijuna koraka za epilepsiju i Osvijetlimo epilepsiju. Ono što je važno, a to je da će Šibenska katedrala
biti ljubičasto osvjetljena. Tako je, da, evo ga. To bi se, trebalo bi biti stvarno jako lijepo i evo, pratite nas da vidite izvješće. Dobro, i svi se možemo uključiti u webinar, je li tako, živjeti s epilepsijom? Tako, webinar je otvoren za sve, tamo treba se unaprijed prijaviti da se možete uključiti. Dobro, pokrovitelj je i predsjednik Republike, i Ministarstvo zdravstva, i grad Zagreb, i grad Šibenik, je li tako, a ima i puno onih koji su organizatori su priče. Tako je. Hrvatska udruga je glavni organizator, ali imamo sreću stvarno sa brojnim stručnim društvima surađivati i to je već nešto što ide već dugi niz godina. Inače, evo da ti pohvalim zapravo Hrvatska udruga za epilepsiju ove godine slavi 25 godina postojanja, tako da bit će dalje tijekom godine još neke vjerojatno malo manifestacije obilježavanja što se tiče toga. Hvala lijepo. Sad za sami kraj nešto bih i predložila evo našim slušateljima. Mislim da se još uvijek vaš virtualni razgovor o epilepsiji mogu pogledati, jel tako, na YouTube-u? Tako je, da, evo ga, mi smo zapravo... Vi ste 25. jel tako, u 11. mjesecu održali jedno? Da. To je točno, znači tijekom prošle godine smo imali 4 tih direktnih razgovora o epilepsiji. Zašto tako? Zapravo, inače smo imali savjetovalište u jednom prostoru u Zagrebu gdje su mogli uvijek doći članovi i uvijek bi imali jednomjesečno neku temu o kojoj bi se razgovaralo, međutim opet zbog pandemije to je sve skupa malo stalo i onda smo se prebacili na internet na način onda da bi znači neki stručnjak održao iz područja epilepsije neko predavanje, a nakon toga bi postojala rasprava online sa svim studentima koji se žele uključiti. Međutim, sve ta predavanja bez onog dijela rasprave su i naknadno dostupna na našem YouTube kanalu, tako da ih nas možete potražiti svakako na YouTube-u. Hrvatska udruga za epilepsiju i znači ja sam govorila prošle godine o tom projektu isto velikom o psihogenim neepilepsijskim napadajima koje smo imali, a dobro, to možda nije zanimljivo toliko široj populaciji, ali vidjeti se neke teme koje svakako mislim da su zanimljive široj, zapravo ne samo osobama sa epilepsijom, nego i svima koji možda znaju nekog sa epilepsijom i slično, jel? Tako da mislim da imaju u svojoj obitelji ili u blizini da se znaju ponašati. Da. Dobro, važno je znati da ove virtualne razgovore mogu pronaći ovako retroaktivno na YouTube kanalu. Tako je, da. Dobro. Jesmo sve rekli, doktorice Friedrich? Pa ja mislim da da, Jesmo. evo stvarno mislim da smo pokrili. Iako je to jako široko područje neurologije i ove bolesti. Evo, da. Ukratko mislim da ono što se treba reći da smo uspjeli. Uspjeli smo izgovoriti sve našim slušateljima kao najosnovnije informacije o epilepsiji. Ja vam zahvaljujem na razgovoru. Hvala vama na pozivu. Budemo imali nedoumica vezano uz ovu bolest, mi ćemo vam se javiti. Jel može? Svakako imate kontakte preko udruge, tako da hvala lijepo. Evo, s nama je bila doktorica Latica Friedrich, specijalistica neurologije i subspecijalistica epileptologije. Razgovarali smo danas o bolesti koja se zove epilepsija, a sve povodom obilježavanja Međunarodnog dana epilepsije i Nacionalnog dana oboljelih od epilepsije, koji su se poklopili, pa sve zajedno obilježavamo u ponedjeljak 14. veljače. Za tijelo i psihu, konvencionalna i alternativna. U 14 sati i 30 minuta slušate emisiju Ultrazvuk. Ova emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Ultrazvuk.